Doista mi je drago da sam u Jajcu. Već dugo razgovaram s gospodinom Šimunovićem o posjeti, o onome što Hrvati kao konstitutivan narod žive i s čim se suočavaju, kakvi su životni problemi, kakva je svakodnevnica Hrvata u Jajcu. Danas sam ovdje u ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića i radujem se što ću biti dakle, u Podmilaću, dakle na svetkovini Ivana Krstitelja, gdje vidim puno hodočasnika, puno ljudi, rekao bih ne samo Hrvata, nego ljudi dakle, iz cijele Bosne i Hercegovine i šire. A ono što čujem u Jajcu, što sam imao prilike vidjeti, i rekao bih da me raduje. Dakle, ljudi koji stvaraju, ljudi koji su povratnici, ljudi koji su pokrenuli djelatnosti koje apsolutno imaju i smisla i proizvodnju koja je, koliko sam shvatio, više od 95% je po zemljama zapadne Europe, oni su upravo ti koji Jajcu i općinama gdje postoje Hrvati, gdje živi hrvatski narod, mogu vratiti ono što se zove dakle, želja za ostankom. Mi smo radosni što smo u prilici da ugostimo naše dužnosnike sa najviših razina vlasti u Bosni i Hercegovini i goste iz Republike Hrvatske, posebno iz Ureda za pomoć Hrvatima izvan Hrvatske. I evo, danas smo u prilici da im se i zahvalimo za sve što čine za nas u Jajcu, jer treba imati u vidu da nije te podrške bilo u prošlosti, da bi mi daleko teže ovdje ostajali i opstajali. I ovo je prilika da se i vidi što se sve u Jajcu radi, proizvodi, gradi i da pokažemo i javnosti, a i našim dužnosnicima koji do sad nisu bili u prilici to da vide. Ujedno da ih informirano kako je stanje u Jajcu. Naime, Jajce je jedina općina u kojoj nije konstituirano općinsko vijeće, u kojemu SDA ne želi nas za partnere, traže neke partnere sa kojima bi mogli na općinskoj razini, u općinskom vijeću, donositi odluke po svojoj želji, mimo legitimnog i legalnog zastupanja stavova i Hrvata koji su u Jajcu. Drago mi smo danas uoči Svetog Ive u Podmilaću, pa time i u Jajcu, s našim prijateljima, da vidimo kako stojimo danas u našoj organizaciji, a istovremeno smo dobili prigodu obići poslovne sustave. Evo, trenutno sad ovdje u tvrtci Komotin, da vidimo kakve su mogućnosti za otvaranje novih radnih mjesta, nova tržišta, što možemo pomoći mi sa lokalne, odnosno više razine vlasti, da bi olakšali našim poduzetnicima i gospodarstvenicima da svoje planove mogu realizirati na jedan primjeren način. I ono što me veseli, svaki put kad dođemo u Jajce, uvijek spostimo neku novu tvrtku i bez obzira što mi počesto naglasimo kako imamo problema sa poduzetništvom, s novim idejama, inovatorstvom uopće u cjelini kad je u pitanju biznis. Danas ovdje u dvije tvrtke, mislim više od 400-500 ljudi uposlenih, i evidentno samo Jajce ne može odgovoriti tržišno na izazove koje tržište daje ovim tvrtkama, tako da se uposlenici traže i u jednom širem okruženju. Vjerujem da stabilnost, jedna kvalitetna primanja, odnosno plaće, koje treba prije svega biti poticaj da naši ljudi ostaju ovdje, uz adekvatno pripremanje, školovanje naših kadrova za upravo ono što se danas proizvodi ovdje ili što se planira proizvoditi, a to je neka direktna veza, znači lokalne zajednice, gospodarstva i obrazovnog sustava mogu dati rezultat.